Ovo je moj dan u karantini. Najprije ja se probudim, zatim ustanem iz kreveta i uputim se u WC kako bi oprao svoje zube. Nakon pranja zuba idem u svoju sobu kako bi obavio online nastavu. Online škola mi ide super i nije baš zahtjevna, ali ima mnogo predmeta, baš kao u običnoj školi. Kada sve predmete završim, onda ih moram sve uslikati i poslati nastavnicima. I onda se nadam kako ću dobiti vrlo pozitivnu ocjenu. Zatim sve svoje stvari spakujem natrag u moj ormarić. Onda se odmorim u svoj mobitel. Zatim idem da doručkujem. Nakon doručka igram video igrice. Zatim malo izađem vani kako bi udahnuo čist zrak. Ali ne zadugo, zato što vani vrijeba korona. Zatim zajedno sa svojom braćom idem ručati. Onda je vrijeme za noćnu igru. I nakon nje idem u krevet kako bi sanjao predivne snove. Sve u svemu to je moj dan i ostanite u kući.